Dubrovački savez sportova ne postupa sukladno zakonu. Dakle, Zakon o sportu je propisao da pravomoćno osuđene osobe ne mogu participirati u radu upravljačkih tijela. Dakle, ovdje u ovom klubu imamo jednu situaciju da još od trećeg mjeseca imamo u registru udruga upisanu pravomoćno osuđenu osobu. Nije ovo prvi put da je sjednica gradskog vijeća bacila svjetlo na ustrojstvo ronilačkog kluba Dubrovnik. Nezavisni vijećnik Maro Kristić ovaj put imao priliku sve ponoviti ispred predsjednika, tajnika ali i cijelog izvršnog odbora Dubrovačkog saveza športova, što je pokrenulo oštre tenzije. Vi ne razumijete ili se pravite da ne razumijete? A olako ste prešli preko činjenice da vam u jednom klubu kojem isplaćujete novce sjedi pravomoćno osuđena osoba. Recite mi, je li to nezakonito? Kolega Kristiću, je li smijete isplaćivati novce? Ured državne uprave to kontrolira. Što? Ko je to? Nemojte, kolega Boškoviću... Vi biste trebali znati. Ja danas ovdje neću prozvat niti jednog čovjeka iz poštovanja, ali vam sjedi. A da onda šutim. Onda bi trebao šutat. Još prije točno godinu dana na sjednici gradskog vijeća isplivali su navodi da ronilački klub Dubrovnik od 2016. do 2021. uopće nije održao redovitu skupštinu. Kako su pojedini zapisi falsificirani te izvješća neispravna, ali kako su pojedine osobe unutar tog kluba imenovane bez njihovog znanja. Tada su krenule i kaznene prijave. Neslužbeno doznajemo kako je riječ o Vlahu Radoniću, koji je u registru upisan kao tajnik kluba, ali kao osoba koja ispred ronilačkog kluba stoji u sastavu Skupštine Dubrovačkog saveza športova za mandatno razdoblje od 2022. do 2026. Upravo je protiv njega kaznenu prijavu podnio Jakov Đalo, koji, kako navodi pred našim kamerama, Radonić nije bio zakonski kompatibilan da zasjedne u upravno tijelo. Ja sam podnio kaznenu prijavu nakon što sam 2 mjeseca predao članovima tijela da se očituju o tome i da pregledaju. Oni se jednostavno nisu očitali, nisu ispravili nepravilnosti. Ja sam odlučio predati tu kaznenu prijavu na temelju koje, mislim, žalosno je da mi već godinu i pol dana čekamo da dođe do skupštine organizirano u skladu sa statutom i zakonom i uz predstavnike gradskog vijeća. I gospodin Pavić se odbija očitovati. Isto se događa sa Vlahom Radonićem i s ostalim članovima tijela. Đalo navodi kako uopće nije bio upućen u činjenicu da je postavljen na čelo nadzornog odbora, te da su se pojedine odluke nezakonito donosile u njegovo ime. Nisam ni znao da jesam, kad sam saznao da jesam, ja se ih upozorio da naprave, da isprave sve te nepravilnosti, jednostavno oglušili su svoj moj zahtjev. Probao sam čak i dogovori sa njima za 2 godine, jednostavno nisu pridržavali dogovora i nastavili su radi po svom. Dakle, oni su vas postavili za predsjednika nadzornog odbora bez vašeg znanja? Tako, na policiji su izjavili da sam znao. Premda sam ih upozorio i poslao mailove službene, jer sam službeno upozorio da nisam znao da sam predsjednik nadzornog odbora i još to izjavila službeno pisanim putem 4 člana tijela, a usmenim 2. Kad sam zatražio od nadzornog odbora da utvrdi kom je krivotvorio ime i ovo, dobio sam rješenje da se izbačem trajno iz kluba bez ikakvog objašnjenja, potpisano od gospodina Kristijana Pavić. Znači, bez ikakvog objašnjenja, nikakvih dokaza, su suspendirali zatražio, nevjerojatno. A kontaktirali smo i Vlaha Radonića, tajnika kluba, kako bi doznali što je u cijeloj priči istina, ali i krije li se doista iza njegovog imena pravomoćna presuda. U kratkom telefonskom razgovoru poručio nam je kako će nam se na ovu temu povratno javiti, no do zaključenja ovog priloga na naše pozive više nije odgovarao. Pa se tako postavlja pitanje, je li za sve ove navode znao i predsjednik kluba Kristijan Pavić, koji je, sudeći po svojoj funkciji, morao dati blagoslov svakom potpisu. Kažem, ne znam o kojim nepravilnostima gospodin Kristić govori. Kažem, ono što ja mogu reći da za vrijeme funkcioniranja ovog upravnog odbora sve dokumenti i sve ono što se donosi, koliko je meni poznato, inzistiram na tome. I nije mi jasno o čemu priča kad govori o nekim nepravilnostima. A imate li informaciju onda da je tajnik pravomoćno osuđen? Nema. I kažete kako je predsjednik kluba Kristijan Pavić zapravo sve to znao? Tako je, sasvim je obavješten. Službeno obavješten pisani put. Na klub, na mail klub. Više navrata. Možete pitati gospodina Kristića koji ujedno uletio i tražio da jednostavno da se organizira skupština u skladu sa statutom, da se utvrdi nepravilnosti kako bi klub mogao nastaviti raditi dalje. U cijeloj ovoj priči kao glavnog i odgovornog Đalo smatra upravni odjel za opću upravu i imovinsko-pravne poslove jer se, kako navodi, ne mogu prihvaćati skupštine koje nisu organizirane u skladu sa statutom. A hoće li se uskoro razriješiti potresi koji tresu ovaj klub, svakako ćemo nastaviti pratiti.